Dobro večer svima. Evo, da ne odgovaram na sve poruke i pozive koje uporno dolazimo, kao što ste već čuli iz medija o novoj sjednici općinskog vijeća koja je zakazana za sutra. Važno je da vas informiramo od nekoliko stvari koje su se u međuvremenu desile. Stoga vas obavještavam da, kao što ste i sami upoznati, uputila sam klubovima, kao i općinskom načelniku i službi, jedan dopis u kojem sam tražila da zajednički sjednemo i dogovorimo način na koji ćemo izaći iz ove situacije u kojoj smo se, nažalost, našli. I pored svih neugodnosti koje smo u ovom periodu doživjeli, pogotovo ja kao zamjenica predsjedavajućeg, na neki način smo pružili ruku da se te stvari riješe upravo zbog naših sugrađana i zbog tempiranja ovog vremena u kojem jesmo, jer smo svjesni činjenice, bili političari ili ne, da je kraj godine, da su važni dokumenti koje treba vijeće donijeti, znači ne razmatra se o njima, kao i što vijeće u biti nije ništa ni razmatralo od sjednice koju je održala u 7. mjesecu. Mi smo dobili odgovor, odnosno sazvali smo taj sastanak. Sastanku su prisustvovali u posljednja dva dana kako smo i vodili taj razgovor, taj sastanak. Prisustvovali su klubovi vijećnika, svi stranaka koje učestvuju u radu vijeća i, nažalost, evo, morat ću reći da nismo postigli neki dogovor iz razloga što vijećnici novoformirane većine i dalje inzistiraju na nekim koracima i nekim postupcima koji nisu u skladu sa našim propisima. Naime, našim propisom je predviđeno da sjednicom vijeća saziva je i vodi predsjedavajući, odnosno zamjenik, što sam u tom obliku trenutno ja. Međutim, ono što je bilo zanimljivo čuti u ovom periodu jeste da oni traže da ja na neki način odglumim svoju spriječenost, da ne dođem možda na tu neku sjednicu i da vijeće u kompletu donese odluku koja će predsjedavati s tim vijećem. Međutim, to je totalno nepotrebno, mi nismo anarhija i mislim da postoje procedure, odnosno potrebno je to izvršiti na legalan i normalan način kako bi se odluke ozakonile i kako bi vijeće napokon moglo početi sa radom. Pa smo stoga predložili da sazovemo sjednicu u kojoj ćemo imati, između ostalog, na početku tih nekoliko tačaka imenovanja i da sjednicu otvorim i predsjedavam ja sve do trenutka, odnosno do prve tačke kada se ne usvoji, odnosno imenuje taj novi predsjedavajući. Naravno, po našim pravilima, on zatim ustaje i predsjedava tom sjednicom. Međutim, evo, iz kojeg razloga i zašto je to novoformiranoj većini neprihvatljivo, uistinu ostaje nepoznanica. Mi smo čak išli u tom smislu i smjeru da donesemo neki zaključak da li je moguće da neko neutralno lice kao arbitraža predsjedava tom sjednicom, međutim, to nažalost nije moguće, to je moguće da samo jedan vijećnik radi, odnosno u ovom slučaju ja kao zamjenica. Evo, iz toga razloga mislim da bi bilo potrebno da javnost bude upoznata sa ovim, da zna ove činjenice i evo, mi nećemo, bez obzira koliko se iskrivljavale ove činjenice činjenice u javnosti, mi nećemo, bez obzira na sve, ići u tom smjeru da podržavamo nešto što je nezakonito, nelegalno i da dovodimo naše društvo u jednu anarhiju, jer daje se pravo većini. Međutim, većina mora odlučivati u demokratskim okvirima, u procedurama, u poslovnicima i ne može jedna većina raditi na štetu svog društva. Toliko za sada, laku noć!